트러블의 투넬 이름 인데모 옌바 트리이 스위케 스키다 스웨트라 파리 프레티샷 네모 브르신누스 마니 1, 2, 3, ke vrati! Svetlanek stoji! Preticat možeš! Brži, koje! Vožnja kroz tunel zahtjeva dodatnu opreznost i pažnju. Vozač je dužan da poštuje ograničenja brzine i ostalu signalizaciju, kao i da održava sigurnosni razmak između vozila od minimalno 50 metara. Kretanje unazad i polukružno okretanje strogo su zabranjeni, dok je zaustavljanje dozvoljeno samo u slučaju krajnje nužde. Poštujte pravila i sretan put!